U prisustvu Fahrudina Čolakovića, ministra za boračka pitanja u vladi Zedo kantona, savjetnika premijera Mirnesa Burkića te predstavnika službe za boračko-invalidsku i socijalnu zaštitu društvene djelatnosti općine Maglaj, danas su u Maglaju 153 studenta dobila rješenja za stipendije u akademskoj 2019-2020. godini. Ove stipendije studentima mnogo znače. Student sam druge godine saobraćajnog fakulteta u Doboju i ova stipendija znači mnogo u današnje vrijeme. Znamo kakva je situacija i eto, zahvaljujem se svima koji omogućavaju nama stipendiju i to je to. Ova stipendija mnogo znači jer u današnje vrijeme teško je dobiti ovakve prihode i ona nama studentima mnogo omogućava da napredujemo, da omogućimo sebi što ne možemo i mnogo sam zahvalan svima koji su ovo omogućili, koji nam omogućavaju. Meni je drago svaki put kad dođe Magla je danas naravno posebno zato što smo došli ono što se kaže s obrazom da studentima, svim studentima iz reda boračke populacije dodijelimo stipendiju. Evo, ja sam 5 godina ministar za boračka pitanja, svake godine smo povećavali sredstva na transferu ministarstva za boračka pitanja, međutim, do prošle godine nismo uspijevali svim studentima dodijeli stipendiju. Na vlada koju vodi premijer Ganić je stanovišta da je obrazovanje gradi Bosnu i Hercegovinu, tako da smo uspjeli svim studentima dodijeli stipendiju, tako smo nastavili ove godine, što se naravno od nas i očekivalo. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona na čelu sa premijerom gospodinom Mirzom Ganićem i resornim, znači ministarstvom na kojem čelu se nalazi Fahrudin Čolaković, izdvojili su dakle ove godine 2,5 miliona za studentske, znači stipendije. Pored toga, znači očekuje se ubrzo raspisivanje, odnosno dodjela, znači stipendija Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport, gdje će se izdvojiti 1 milion konvertibilnih maraka. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona također je izdvojila 1,7 km za studentske domove. Ono što je također bitno naglasiti jeste da i ove godine, kao što je bilo i prošle ove godine, vlada obezbijedila stipendije svim studentima koji su imali formalno ispravnu prijavu. Također ove godine imamo više i 19 prijava, odnosno stipendija u odnosu na prošlu godinu, a kada uzmemo podatak u odnosu na 2014. godine, možemo kazati sigurno da se radi čak i skoro o duplom, dakle ovaj broj ovaj podjela stipendija. Boračke stipendije od 2. do 4. godine iznose 1200 konvertibilnih maraka, a u prvoj godini 800 konvertibilnih maraka. Isplaćuje se u 8 jednakih rata.